Poštovani, dobrodošli u vijesti Osječke televizije. Od jučer na području Hrvatske je 28 novo zaraženih, pa ih je ukupno sada 2009. Nažalost, umrla je jedna starija osoba s komorbiditetom. Prema novim statistikama, nešto češće u Hrvatskoj oboljevaju žene i to u 54%, dok ostalo čine muškarci. Ozdravljenih je pacijenata čak 99 više u odnosu na jučer, te prvi put ukupan broj ozdravljenih osoba veći od ukupnog broja do sada oboljelih. Po pitanju popuštanja uvedenih restrikcija ponovljeno je kako u ponedjeljak počinju raditi trgovine, dok će vikendom i blagdanima raditi samo kiosci, pekare i benzinske crpke. Kad je riječ o trgovinama odjećom i tekstilom, istaknuto je kako nije zabilježen slučaj da se virus prenosi tekstilom, ali je dana preporuka da se tekstil drži pakiran, tako i kupuju uz mogućnost zamjene. Eventualno vraćena odjeća odvajat će se na 5 dana u poseban prostor da eventualno prisutan virus odumre. Inače, propisi ponašanja za sve mjere donosit će se i objavljivati na vrijeme, a građani su pozvani da usvojene higijenske i zaštitne mjere nastave primjenjivati. Na području Osječko-baranjske županije je jedna novozaražena osoba COVID-19 i to iz Baranjskog Petrovog sela. Ukupno je sad 115 oboljelih, no broj izliječenih najveći u zadnjih 45 dana. Tih je od jučer 11 koji su 2 puta za redom bili na COVID-19 negativni. U samoizolaciji je 160 osoba, a kršenja zabrane kretanja nije zabilježeno. Nakon što je vlada objavila način provođenja popuštanja mjera u 3 faze, otvaraju se i razna pitanja. Primjerice, kako će se održavati svete mise ili nastava ako se broj osoba koje će se smjeti okupljati ne smije prelaziti 10. Pitanje se postavlja i oko javnog prijevoza, koliko i kako će se putnike prevoziti. No, takva pitanja nisu iznenađenja, te model popuštanja mjera danas razmatraju i epidemiolozi. Zaključke će donijeti i bit će javnost na vrijeme obaviještena preko lokalnih stožera, poručeno je sa županijskog stožera Osječko-baranjske županije. Danas na području Vukovarsko-srijemske županije nije bilo novo zaraženih slučajeva. Inače, svakog petka čelnici grada Vukovara rezimiraju prethodni tjedan u kontekstu epidemije koja je na njihovom području i prethodnog tjedna bila pod kontrolom. Veseli vijest da je zdravim proglašen i prvi stanovnik Vukovara, a očekuje se da će mu se uskoro priključiti još 2 novo izliječenih. Iako je Vukovar županijsko središte s velikom fluktuacijom ljudi iz okruženja, već duže nemaju rast oboljelih, a pada i broj ljudi u samoizolaciji. Prije 3 tjedna bilo ih je više od 300 u Vukovaru u samoizolaciji, a sada je takvih 73, od čega 28 stranih državljana. Kako se stanje normalizira, tako će po novome ambulanta u Borovu naselju za testiranje na COVID raditi u samo 2 smjene, ali nastaviti pojačano testirati djelatnike domova za starije. U novom tjednu vraća se javni prijevoz na Vukovarske ulice, a detalje o mjerama zaštite i režimu vožnje nalazit će se na web stranici grada Vukovara. Odlukom vlade od 4. svibnja s radom treba početi i javni i privatni zdravstveni sustav. Uvjeti u ordinacijama i rad s pacijentima morat će se dakako odvijati prema pooštrenom sigurnosnom protokolu. Do tada ostaje sve po starom, a to znači da se obrađuje samo hitne medicinske slučajeve, a sve što nije hitno treba pričekati. Tako je ovih dana još uvijek i sa stomatolozima, koji spadaju među najugroženije specijaliste s obzirom na način prijenosa koronavirusa. Ako ovih dana zatrebate zubara, procedura je zahtjevna, prvo trebate telefonski kontaktirati liječnika koji mora u propisano radno vrijeme biti dostupan na telefonu. Čak ako pacijent smatra da mora zubaru, konačna odluka je na struci koja čak i probleme sa zubima procjenjuje na daljinu, uglavnom telefonski. Ako ste slučaj za obradu u Osječko-baranjskoj županiji, su organizirana dežurstva u ambulantama dentalne medicine. I još o vremenu, vikend će biti pretežno sunčan i topao, u unutrašnjosti moguća promjenjiva na oblaka koju će donositi većinom umjeren jugozapadni vjetar. Jutarnja temperatura 8 stupnjeva, dnevna u porastu i kretat će se do 24 Celzijeva stupnja. Odjavljujemo se i najavljujemo naš sljedeći susret za 18 sati tada u Dnevniku. Doviđenja.